Kako je ova mala zemlja stoljećima uspijevala sačuvati svoju punu neovisnost, reći ćemo vam u ovom videu. Pogledajte ga do kraja i saznaćete puno zanimljivih stvari. Zapravo, cijela je ova zemlja jedna velika zamka, neosvojivi dvorac u središtu Europe, jedinstvena država. Zato što ima dovoljno nuklearnih skloništa za apsolutno cjelokupno stanovništvo, pa čak i za određeni broj izbjeglica iz drugih zemalja, u slučaju da ikada zatrebaju. U tolikoj mjeri je neutralna da nije sudjelovala u ratovima već više od 200 godina, a posljednji put je ratovala protiv Napoleona 1815. godine. I to unatoč činjenici da se nalazi u središtu Europe, okružena povijesno agresivnim zemljama. Zašto je Švicarska već stoljećima tako stabilno i sigurno mjesto? Odgovor leži u njezinom geografskom položaju. Švicarska se može podijeliti na 3 odvojena dijela. Na jugu su Švicarske Alpe, planinski lanac koji pokriva većinu teritorija i odvaja je od Italije i Austrije. A na zapadu i sjeveru je planinski masiv Jura, koji je mnogo niži od Alpa, ali je ipak dovoljan da odvoji zemlju od Francuske. I na kraju tu je Švicarska visoravan, brdovito područje s velikim brojem rijeka i jezera gdje živi većina stanovništva zemlje. Švicarska je poznata po svojoj neutralnosti. Ona nije članica ni Europske unije ni NATO-a i što više, zemlja se pridružila UN-u tek 2002. godine. Zastrašujuće je zamisliti kakvu vojsku može mobilizirati ova zemlja od gotovo 9 milijuna ljudi. Osim toga, svi mostovi i tuneli te željeznička pruga u Švicarskoj projektirani su tako da se mogu uništiti kako bi se spriječilo da ih koristi potencijalni agresor. Ukupno postoji više od 3000 takvih točaka diljem zemlje, uključujući planinske padine koje se mogu dići u zrak da bi se blokirale ceste. Uz sve to, švicarska vojna strategija temelji se na povlačenju gotovo svih vojnika u alpsku regiju. Ondje su visoko u planinama izgradili više od 26.000 bunkera i utvrđenih položaja, mitraljska gnijezda, te postavili protutenkovsko i protuzračno oružje. Dovoljan je i letimičan pogled na druge države kako bi se dokazalo da se nijedna druga zemlja ne može u tome natjecati sa Švicarskom. Najbliži konkurenti su joj Švedska i Finska, no i one uvelike zaostaju sa svojih 7,2 i 3,4 milijuna mjesta u skloništima, što predstavlja otprilike 81% i 70% ukupnog stanovništva. Situaciju pak u drugim europskim zemljama ne treba ni spominjati. U Austriji, na primjer, pokrivenost stanovništva iznosi 30%, ali većina tih skloništa nema ventilacijski sustav. U Njemačkoj je nacionalna stopa pokrivenosti samo 3%. Izvan Europe nuklearna skloništa uobičajena su u Kini, Južnoj Koreji, Singapuru, Indiji i u nekim drugim zemljama. Međutim, nigdje pokrivenost ne prelazi 50% stanovništva. Svi u Švicarskoj znaju još od djetinjstva. Ako se oglasi sirena, potrebno je uključiti prvi nacionalni TV kanal i čekati daljnje upute. Gotovo sigurno im može biti rečeno da uzmu tabletu kalijevog jodida, 125. Pakete s ovim lijekom koji sadrži jod vlasti šalju svakih 10 godina. Taj lijek spriječava da štitnjača apsorbira radioaktivne izotope joda i štiti je od djelovanja zračenja. Kada se kalijev jodid uzima istodobno s izlaganjem zračenju, učinak je oko 97%. Iznenađujuće, Švicarci i dalje održavaju i razvijaju infrastrukturu svojih skloništa čak i u današnje vrijeme, kada je većina zemalja odavno odustala od tako skupih projekata. Vlada je zaključila da su još uvijek korisna, i to ne samo u slučaju oružanog sukoba, već i u svjetlu mogućih terorističkih napada prljavim oružjem, kemijskih nesreća i prirodnih katastrofa. Švicarci su nesumnjivo svjetski prvaci u izgradnji skloništa. To je bilo sve, prijatelji. Lajkajte ako ste saznali nešto novo, pišite komentare i vidimo se uskoro.